U Cavdatu je hrvatski premijer i jučer održao sastanak na temu izgradnje Jadransko-Jonske autoceste, na kojem je bilo riječi o prolasku autoceste kroz Bosansko-Hercegovački umjesto hrvatski teritoriji, a što je izazvalo mnoge negativne reakcije hrvatskog juga, pa i samog župana Nikole Dobroslavića, koji je izjavio kako premijer radi suprotno interesima Dubrovačko-Naretvanske županije, a time i interesima Republike Hrvatske. U sklopu posjeta Dubrovniku dvije ministrice kulture u društvu Dubrovačkog gradonačelnika obišle su Lazarete, koji su nakon renoviranja postali ključni kulturni multifunkcionalni objekt u gradu. Uporabna dozvola za Lazarete očekuje se tijekom rujna, a u cjelokupnu obnovu na koncu bi moglo biti utrošeno više od planiranog, odnosno 40 milijuna kuna. Dubrovački vatrogasci u 13 sati i 5 minuta dobili su dojavu o požaru na krovištu restorana na Bosanci. Na teren je izašlo pet vozila i 13 vatrogasaca. Požar je lokaliziran u 13 sati i 25 minuta, nakon čega je uslijedila sanacija požarišta. U sklopu zatvaranja 65. Dubrovačkih ljetnih igara sinoć je održan opera-gala-koncert ispred Crkve Svetog Vlaha. Nastupila je zagrebačka feharmonija pod ravnanjem maestra Ivali lipanovića s vodećim svjetskim baritonom žekom Lužićem i sopranisticom Lanom Kos. Program je u cijelosti bio posvećen Giuseppe Verdiju Ove godine bandjera igara nije spuštena nego su je glumci proveli ispred Orlanda. Nakon gala koncerta predstavnici stručnog žirija proglasili su ovogodišnje dobitnike nagrade Orlando. To su glumica Neva Rošić za ulogu dadilje u predstavi Romeo i Julieta te Hrvatski barokni ansambl.